Dobar dan svima. Uvodno bih htio par riječi reći o problematici nabave cjepiva. Dakle, već duže vrijeme upozoravam da Hrvatska se nerazborito ponaša što se tiče trošenja dragocjenih novaca. Nažalost, to se sve pokazalo točnim u izjavama nedavnim od gospodina Capaka. Dakle, postavlja se pitanje zašto hrvatska javnost i dalje ne smije znati po kojim cijenama su nabavljena cjepiva. Zašto je vlada htjela osigurati cjepiva i za svako dijete u Hrvatskoj, iako djeca nikad nisu bila rizična skupina? Dakle, očito Capak i ostali su vjerovali da će roditelji žuriti da cijepe možda više puta svoju djecu i od početka se znalo da to nije izvjesno. Prema tome, gospodin Plenković ima za što odgovarati. Treba ovo jače odjeknuti u hrvatskoj javnosti jer, nažalost, moram reći, mnogi su na besraman način iskoristili ovu nevolju sa pandemijom. I to se odnosi sve do najvećim razinama Europske unije. Saznajemo da Hrvatska donira velike količine cjepiva siromašnim zemljama. To vjerojatno završava kao medicinski otpad u tim zemljama, pogotovo u Africi. Prema tome, ko će odgovarati? I na kraju se postavlja pitanje što da se ovo dogodilo u privatnom sektoru, da vodeći ljudi koji upravljaju na ovakav način stvaraju gubitke, na jedan nerazborit način troše odskudne resurse. Dakle, mislim da u privatnom sektoru glave bi letjele, a ovdje u politici, nažalost, vrijede druge kriterije i po starom hrvatskom običaju vjerojatno ništa neće se dogoditi. Mi u Domovinskom pokretu ćemo i dalje upozoravati na ovo. Ministar Beroš dan danas, nakon više puta kao zastupnik, zatražio sam točne podatke koliko Hrvatska je naručila i potrošila na cjepiva. Još nisam dobio konkretne odgovore, mislim da je to sramota i jedno neuvažavanje Sabora. Prema tome, ja ću ustrajati, ali mislim da hrvatska javnost zaslužuje prave odgovore. Hvala.